Bok, moje ime je Carmen i dobrodošli u likovnu radionicu. Svim novim članovima želim reći da je ova radionica namijenjena za sve uzraste i prilagođena za početnike u slikarstvu. Za danas sam vam pripremila još jednu zimsku sliku, a sve što će vam biti potrebno od materijala je platno, papir ili što već imate doma, pošto radimo s akrilnim bojama koje mogu gotovo na sve. Samoljepljiva traka koju sam ja zalijepila po rubovima platna kako bi zaštitila od boje. Neka maramica, voda, olovka za skiciranje, razni kistovi i ono najbitnije, boje od kojih ćemo koristiti sljedeće: bijela, žuta, crvena, zelena, plava, crna te smeđa. A sada si još samo uzmite kavicu, čaj ili što već volite, pa možemo krenuti. Naš prvi korak je napraviti skicu s olovkom. Odvojiti ćemo nebo od zemlje jednom linijom koja ne treba biti potpuno ravna. Zatim ću označiti mjesta na kojima će otprilike biti drveće. Kao i jedan puteljak. U sljedećem koraku počinjemo koristiti akrilne boje. Za početak ćemo izmiješati par nijansi žute boje koje će nam biti potrebne za nebo. Uzela sam kist srednje veličine i koji je napravljen od sintetičke dlake, što ga čini veoma mekanim i boje nanosi glatko na platno. Njime se vrlo jednostavno blendaju boje, a to je ono što nam je ovdje jako potrebno. Pazite da ne koristite previše vode. Kad ste potpuno zadovoljni, ostavite nebo da se potpuno osuši.
Sada ćemo napraviti jednu plavo-sivu boju kojom ćemo obojiti ostatak platna. Nakon toga sam bijelom točkicom označila gdje će se nalaziti sunce. A sada sam izmiješala smeđu s crvenom bojom kojom ćemo slikati drveće bliže suncu. Za to koristim jedan ravan sintetički kist, a kasnije ću uzeti i onaj mali za detalje. Stabla koja su udaljenija od sunca slikam s tamno smeđom bojom. Ova više prema nama slikam s crnom.
došli smo do samog kraja ovog videa. Ovako izgleda gotova slika. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i zabavno, da ste uživali i uspješno završili vaš rad. Ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal, jer svakog utorka objavljujem novi video. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno mi pišite na Instagram i Facebook. Bog!